Božansko strahopoštovanje. John Bevere. Čudesan i zdrav strah gospodnji koji mijenja živote. Sedmo poglavlje. Slava Božja. Mi ne možemo razgovarati o svetom strahu bez fokusiranja na slavu Božju. Malo smo pričali o tome u prijašnjem poglavlju, a sada ćemo nastaviti. Smrtno tijelo ne može stajati u prisutnosti Božje slave. Prorok Habakuk objavljuje da sjaj mu je kao svjetlost, zrake sijevaju iz njegovih ruku, ondje mu se krije sila. Pavao piše da Isus boravi u nepristupačnoj svjetlosti koje nitko od ljudi nije vidio i ne može vidjeti. 1. Timoteju 6:16. Na isti način pisac Hebrejima govori kako je Bog oganj koji proždire. Poglavlje 12, stih 29. Kada čujete ove izjave, nemojte misliti na vatru u kojoj drvo gori i izgara, ali joj se još uvijek može pristupiti. Sad ćemo razmotriti još svjetliju, snažniju vatru. Naprimjer, što kažete na sunčevu? Ona proždire i nepristupačna je, ali niti taj primjer nije dostatan jer je također napisano: Bog je svjetlo i nikakve tame nema u njemu. 1. Ivanova 1:5. Sunce, koliko god je svjetlo, ima tamnih mjesta. Zapravo, Pavao piše: Vidio sam, kralju, na svom putovanju u po dana kako s neba dođe svjetlo jasnije od sunca, te obasje mene i moje suputnike. Djela apostolska 26:13. Pavao ne vidi samo Isusovo lice, on vidi samo svjetlo koje izlazi iz njega i nadjačava jarko sunce srednjeg istoka. To nije bilo jutarnje ili popodnevno sunce, nego podnevno. Putovao sam na brojna mjesta po cijeloj zemlji. Ponekad sam zaboravio ponijeti sunčane naočale. Na većini mjesta mogu bez njih, ali ne na srednjem istoku. Tijekom svog prvog posjeta tamo otkrio sam potrebu za sunčanim naočalama, jer bez njih sam morao stalno škiljiti zbog učinka sunca. Tamo je puno svjetlije zbog tri razloga: suha pustinska klima, svijetle boje i prirodna refleksija terena jer je u blizini ekvatora. Iako nije tako intenzivno ranije i kasnije tijekom dana, u podne se čini zasljepljujuće bez zaštitnih naočala. Sada ćemo promisliti o tome što je zapravo rečeno. Pavao izjavljuje da je svjetlo koje sjaji iz Isusa svjetlije od podnevnog srednjoistočnog sunca. Njegova slava nadmašuje sunčevu svjetlost mnogo puta. Ovo objašnjava zašto Joel i Jošua govore da će sunce i mjesec potamniti i zvijezde neće sijati na dan Isusova povratka. Kako čitamo u knjizi proroka Izaije 13, stihovi 9 i 10, u knjizi proroka Joila 2, stihovi 31 i 32. Dopustite da razjasnim. Kada šetamo po vedroj noći, što vidimo? Nebo puno zvijezda. Ali što se dogodi kada sunce ujutro svane? Zvijezde se više ne vide. Moramo se pitati, pobjegnu li brzo sve zvijezde kada sunce dođe i brzo se vrate natrag na nebo kada sunce zađe? Očiti odgovor na to pitanje je ne. Pa što se događa? Sjaj zvijezda je na jednoj razini, ali sjaj sunca je na mnogo višoj razini. Tako da, kad sunce izađe, pošto je mnogo svjetlije od zvijezda, ono ih zatamni. Kada se Isus vrati, njegova slava će biti mnogo snažnija od sunčeve. On će sunce zatamniti, iako će ono i dalje sjati. Stječete li sada bolji uvid u njegovu slavu? Vjerujem da nam je zato rečeno da će svi narodi zemlje zavapiti gorama i pećinama, padnite na nas i sakrijte nas od lica onoga koji sjedi na prijestolu i od janjetove srdžbe, kako čitamo u Otkrivenju 6:16. Sada glavno pitanje: što je slava gospodnja? Da bismo odgovorili, idemo do Mojsijeve molbe: pokaži mi svoju slavu. Izlazak 33:18. Hebrejska riječ za slavu je kabod. Strongov rječnik ju ovako definira: težina nečega. Ona također govori o veličanstvu i časti. Tako da Mojsije pita: pokaži mi sebe u svemu svome veličanstvu.
pažljivo primijetite Božji odgovor. Dopustit ću da ispred tebe prođe sva moja dobrota i pred tobom ću objaviti ime svoje, Jahve. Ovo je slobodan prijevod 19. stiha 33. poglavlja knjige Izlaska. Bog poistovjećuje Mojsijevu molbu za slavom sa svom svojom dobrotom. Hebrejska riječ dobrota definirana je kao dobro u najširem smislu. Drugim riječima, ništa nije uskraćeno. Sljedeće što Bog govori je: pred tobom ću objaviti ime svoje, Jahve. Prije nego zemaljski kralj uđe u svoju sobu sa prijestoljem, glasnik prvo objavi njegovo ime. Truba svira i kralj dolazi na prijestolje u svome sjaju. Kraljeva veličina je otkrivena, tako da na njegovom dvoru nema zabune tko je kralj. Međutim, kada bi taj vladar ležerno hodao ulicom svoje velike države, obučen u običnu odjeću bez podanika, mogao bi proći bez prepoznavanja. U prijašnjim smo poglavljima naučili da je slava Gospodnja otkrivena na licu Isusa Krista. Mnogi tvrde da su imali viziju Isusa. To je moguće, ali ne u njegovoj punoj slavi. Pavao to opisuje ovako: sada vidimo u ogledalu, nejasno, a onda ćemo licem u lice. 1. Korinćanima 13.12. Njegova slava je sakrivena, čak je pokrivena tamnim oblakom u Starom zavjetu. Zašto? Niti jedno tijelo ne može vidjeti njegovu slavu i ostati živo. Prva osoba sa kojom je Isus razgovarao nakon uskrsnuća bila je Marija Magdalena, a ona je mislila da je on vrtlar. Učenici su doručkovali ribu sa Isusom na obali, ali ga nisu odmah prepoznali, kako čitamo u Ivanu 21, 9 i 10. Dva učenika su hodala sa Isusom na putu za Emaus, ali njihovim očima bi uskraćeno, pisao je apostol Luka u 24. poglavlju u 16. stihu. Oni su svi vidjeli njegovo lice, jer on nije otkriveno pokazao svoju slavu. Neki su vidjeli Gospodina u Starome zavjetu, ali se on nije pokazao u svojoj slavi. Gospodin se ukazao Abrahamu kod hrasta Mamre, ali ne u svojoj slavi. Jakov se hrvao sa Bogom, ali ne u njegovoj slavi. Jošua, blizu Jerihona, vidio je Gospodina sa izvučenim mačem i tražio da zna je li on na izraelskoj strani. Kada je spoznao da je to Gospodin, pao je na lice i obožavao ga. Lista se nastavlja sa Gideonom, Samsonovim roditeljima i mnogim drugima. Za razliku od njih, apostol Ivan je vidio Gospodina u duhu, u svoj njegovoj slavi na otoku Patmosu. Ivan je usporedio njegovo lice kao sunce koje sija u svojoj snazi i pao kao mrtav. Kako ga je Ivan mogao gledati? On nije bio u svom tijelu, nego u duhu. To isto se dogodilo sa Izaijom i nekoliko drugih. Mojsije, za razliku od njih, nije smio pogledati Božje lice jer je bio u svom smrtnom tijelu. Slava Gospodnja je sve ono što Boga čini Bogom. Sve njegove karakteristike, adute, moć, mudrost, doslovno neizmjerna težina i veličina Boga. Ništa nije skriveno ni suzdržano. To je onaj koji je svojim prstima stavio zvijezde na njihovo mjesto i svakoj dao ime. On je taj koji je izmjerio cijeli svemir svojim prstima, koji je u rasponu njegove ruke. On je taj koji može držati cijelu zemaljsku kuglu kao da je zrno pijeska. On je izmjerio svaku kap vode u dlanu svoje ruke. On je izmjerio cijelu zemlju i planine po svojoj mjeri. On je taj kojeg možemo gledati u svojim srcima i mijenjati se na njegovu sliku iz slave u slavu. To je onaj koji nas duboko voli, toliko da je odabrao platiti strašnu osudu za naše grijehe, tako da možemo biti dio njegove obitelji. Ne znam za vas, ali ja sam jako uzbuđen zbog toga.